Dobro večer svima. Dobro večer svima, hvaljen Isus i Marija, pozdravljam vas sve u ovoj dvorani. Pozdravljam ponosno Hrašće, jest da sam ja Jasen, al Hrašće je Hrašće. Pozdravljam naše duhovne oce, crkvene prelate, predstavnike braniteljskih udruga, predstavnike mladeži, utemeljitelja koalicijskih partnera. Pozdravljam sve poštene, časne, odvažne i hrabne hrvatske ljude ovdje u Hrvatskom Turopolju, dijelu 7. izborne jedinice. Prenosim vam također pozdrave u ime, evo, kolege Željka i mene, od svih ostalih kandidata. I kad pogledate našu listu, gdje je i Željko i ja, kad vidite da je tu Damir Jelić, gradonačelnik Karlovca, gospodin Željko Dilber, čuveni branitelj, kum ratnog pobjednika generala Ante Gotovine, kad vidite da je tu županka, kad vidite da je tu župan Karlovački, stanite pred listom i razmislite. Kad vidite da je tu kolega Domagoj Milošević. A uzmite drugu listu, gdje su Opačić, Stazić, Jovanović. Demokracija. Pitajte susjede kome je dobro. Ako im je dobro, neka glasaju za tu listu. Ako im nije dobro i žele drugo, promjene, novi program, što je Hrvatska demokratska zajednica izradila su u suradnji s bavarskim stručnjacima, iz čega se oni sprdaju, ko da je Bavarska loša, jer smo trebali tražiti stručnjake u Beogradu možda. Treba! Osmog 11. su izbori. Željko Fiolić, naš uvaženi član i kolega, vaš predsjednik područnog odbora, puno je napravio već u ovo vrijeme što vodi Vijeće gradske četvrti. Zamislite šta bi tek napravio da je mogao imati potporu sa gradske razine i sa državne razine. Čuda! Tražim od vas potporu da glasate za njega i za listu HDZ-a u našoj izbornoj jedinici. Da zastupa vaše interese. Tražimo od vas povjerenje, bez obzira što znamo da smo znali u prošlosti pogriješiti. I ko stranka, i ko pojedinci. Ali o pravim stvarima, onim ishodišnim, temeljnim vrijednostima Hrvatske države, nećemo nikada pogriješiti. I zato tražimo vaše povjerenje. Zbog toga što ovi upravo u tome griješe. Razgovarajte prije svega sa mladim ljudima. Mladi ljudi, pogotovo ovdje u Hrvatskoj, znaju biti naivni neki put. Pa gledaju neke mostove, neke žive zidove, mrtve zidove. To su prevare koje su namještene zato da Hrvatska demokratska zajednica svojim koalicijskim partnerima kad dobije vlast mora nuditi njima razno razne resore i plaćati njihovu lojalnost. Ko što smo bili prisiljeni kad nismo sami mogli sastaviti vladu. Nemojte nasisti na to. Podsjetit ću vas na laburiste. Velike pobjednike prošlih parlamentarnih izbora, super laburisti, raspali su se ko kuća od karata i di su s SDP-om. Pa ću vas podsjetiti na don Ivana Grubišića, koji se predstavljao velikim zagovornikom ljudskih prava. 4 puta je progovorio u Saboru, u 4 godine. Gdje su ti ljudi? Pogledajte HDSSB koji se predstavlja velikom zaštitnicom hrvatskih interesa, najavio je da bi rado koalirao s SDP-om. A SDP kaže, jo pa da, pa ne bi bilo loše. Nosite njihove jedinice za njihovu izbornu jedinicu, kaže, jo pa da. Ne dajte se prevariti. Na taj dan, ono što uvijek govorim, svi imamo jednaku odgovornost. Prvo, zaokružite listu, kao što dobro kaže naš koordinator Zoran Čolić. To je svetinja. Sve ostalo bi
bi bilo dobro, birajte one koji su među vama, birajte one koji imate povjerenja, podržite ljude ovoga kraja kojima je zahvaljujem i na organizaciji ovoga skupa. Kaže mi jedna gospođa na placu, nemojte više govoriti o SDP-u. Dovoljno su rekli o sebi. Recite šta nudite. Pogledajte naš program. Nigdje nam ne daju na Hrvatskoj radio televiziji koji vodi uvaženi gospodin Radman govoriti o našim programima. Čak i o obrazovanju, zdravstvu, a kamoli unutarnjoj vanjskoj politici. Ne možemo doći na red jer puštaju stare partizanske filmove. Zauzete program skroz. Ministarstvo vanjskih poslova se pretvorilo u PR tvrtku gospođe Vesne Pusić koja njoj traži novi angažman u Ujedinjenim narodima, jer zna da će izgubiti izbore. Od genijalnih ministara dalje zaista neću nabrati. Stavljamo vam na dušu. Podržite nas, idemo u pobjedu. Preveliki je ulog na kocki. I stvarno ovaj put moramo pobijediti. Moramo spasiti Hrvatsku. Moramo osigurati budućnost za našu djecu. Moramo osigurati da nas za sljedeće 4 godine bude još više u ovoj dvorani. Sve vas čuvao, dragi Bog, i za svi svete zapalite u svoje najmilije, zapalite jednu svijeću za naše branitelje i za naše doktora Franju Tuđmana.